Lijep pozdrav, moje ime je Katarina Mihalj i radim s naprednim tehnologijama poput blockchainom. Upravo ćemo o takvim temama sa stručnim osobama razgovarati u ovom novom podcastu Alice in Blockchains. Preko puta mene je jedna od suosnivačica udruge i prava programirska majstorica u blockchainu, Belma Gutlić. Pozdrav Katarina i pozdrav uh, svima koji slušaju zapravo podcast. Jako mi je drago biti tu za prvu epizodu uh, ovog podcasta. I nama je izuzetno zadovoljstvo. S obzirom da obje potječemo iz udruge Alice in Blockchains, o čemu ćemo drugom pričati nego o blockchainu. Pa evo, za početak nam možeš reći što je to blockchain i otkud baš to ime. Uh, da, blockchain zapravo i dalje jako mlada tehnologija koju i dalje svi pokušavamo jako dobro shvatiti. Ali ono što zapravo što nama blockchain donosi je jedan drugačiji način interakcije sa tehnologijom. Znači, više ne moramo imati posrednike da bi koristili neke servise poput bankarskog sustava gdje, gdje u slučaju da šaljemo novce, šaljemo to preko posrednika, preko banke slučaju blockchaina mi ne moramo imati posrednika. I zapravo je to tehnologija koja omogućava takve neke usluge, ali bez, bez posrednika, bez onog nekog centraliziranog tijela koje moramo vjerovati. A što se tiče ovog drugog pitanja, zašto, zašto se zove zapravo blockchain? Pa, naziv je čisto iz razloga kako on radi. Znači, sve te transakcije koje se izvršavaju na blockchain mreži se stavljaju jedna iza druge zapravo u, u, u blokove. Znači, blok u svak određeni trenutak stavljaju se transakcije u taj blok i svi ti blokovi su vezani jedan za drugim. U smislu, kada se zakupi dovoljna transakcija, ide jedan blok, pa ide drugi blok koji je vezan na prvi blok i tako dalje i tako dalje, što je zapravo čini taj lanac. I čini sve te transakcije sigurnije. Jer ako bi promijenili transakciju nekom um, od tih blokova, zapravo bi morali po, promijeniti sve one blokove poslije. Tako da što je, što je blok stariji, što je transakcija starija, to je kao sigurnije sigurnija mreža da ć, neće doći do bilo kakvih promjena. Pa čisto zbog tog načina rada je kao blockchain, gdje je chain zapravo uh, na engleskom nazivu um, Znači, uh, lanac. <laughs> pa evo, valjda smo malo uspjeli demifisticirati ali ako smijem još malo dodati u blockchainu Slobno, za ono koji žele no. znati malo više, uh, možemo s tehničke strane reći da je to decentralizirana baza podataka. Uh, kao što sam već rekla, znači nisu podaci uh, na jednoj strani nisu banci, nego su oni među. Um, jako puno računala znači nije baza na jednom mjestu nego svi, svi imaju pristup bazi podataka na jedan uh, siguran transparentan način gdje opet kažem uh, ne moramo vjerovati nekom posredniku nego nam tehnologija omogućava uh, izvršavanje bez, bez vjerovanja trećoj strani evo <laughs> super hvala na detaljnom objašnjenju Belma. Um, prije nekih pet godina Osnovala si svoju kompaniju gdje si se bavila programiranjem aplikacija koristići blockchain tehnologiju. Naime, izradila si i kriptomarke Hrvatske pošte. Možeš li nam reći kako je izgledalo tvoje programiranje prije, a kako nakon blockchain tehnologije? A, da, <laughs> mislim, programiranje meni je uvijek bilo zanimljivo a taj neki entuzijazam za kriptovalutama je postojao ono, nekad prije, pa sam te dvije strasti zapravo spojila, kako si sama rekla, i otvaranju firme. A, ono što, što sam prije radila su isto tako neke web aplikacije, um, ali sa, sa blockchainom, odnosno kad radimo takve neke decentralizirane aplikacije na blockchainu, stvari su puno drugačije a, u smislu na način a, koji morate razmišljati što se tiče kako a, kako mreža radi a, kako prezentirati te sve nove stvari korisniku još uvijek je kažem mlada tehnologija i onda to je užasno teško shvatiti za korisniku pa morate paziti na sve te korake a, da ono da to izgleda kao neka, ajmo reći normalna aplikacija jer radi se i o drugčijim alatima nije, nije sve, sve jednako kao za tehnologije koje postoje već 20 godina tako da je izazovno dosta dosta izazovnije i sa strane programiranja i sa strane ovog korisničkog iskustva kako kako to napraviti što boljim ali s treće isto na neke strane ono što, što je drugačije još je uh, da se svakim danom sve ne, uvijek nešto novo dolazi tako dakle, da svaki dan ima nešto novo za naučiti, neki novi protokoli, izašao, izašao neki alat, može se osadi i ovo, i ovo, i ovo, baš ono svake... A, ma svaki dan nešto novo, Ja sam reći svaki mjesec, svake godine, ali samo svaki dan zapravo. Je jako teško je pratiti zapravo što se događa u svim tim svijetovima, jer sad se ono, blockchain se kao reširio na jako više tih grana. Uh, pa ono, jako teško ostati fokusirati zapravo i pratiti što se sve događa, ali u svakom slučaju jako zanimljivo i dinamično. Tvoju kompaniju je prošle godine kupila kompanija, globalna kompanija koja koristi blockchain infrastrukturu, što zapravo znači da sada ti i drugim programerima pomažeš razviti izvrsne aplikacije. Što je to tebi kao poduzetnici značilo? Uh, pa meni osobno jako puno što se tiče i, i nekog tog osobnog razvoja i nekog tog poduzetničkog idućeg koraka, to je taj exit. Uh, ono, osobno je kao, prelazimo se sa firme od 10 ljudi na firmu od preko 120. I to ima određeni svojih izazova, um, sad menedžiramo i puno veće timove, ulažemo um, i više baš u sami R&D i to im je mi recimo ono puno, puno zanimljiviji di koje kao mala firma se ne možeš baš ulagati u, u taj cijeli research, uh, nego se bavite ovim stvarima koje instantno proizvode novce. Tako da jednostavno više... Um, uloženje zapravo dublje u tehnologiju i stvaranje vlastitih proizvoda također. Kako ćemo koristiti od blockchaina imati mi građani? Da, A što se tiče blockchaina, pa ja vjerujem osobno da će to za deset godina ono, biti, biti upotrebi na ovaj ili onaj način kao što je to danas mail, pa nećemo, nećemo se ovaj, morati vraćati na ovakve obična pitanja, nego ćemo kao znati to je to. Ali danas je ona najveća upotreba su naravno kriptovalute. Um, razlog zašto je krenuo je upravo taj to kao elektronički neki cash. Zapravo radi se u peer-to-peer, -peer, odnosno od čovjeka do čovjeka mreže, uh, mreži, znači bez posrednika, opet ponavljam, um, gdje si možeš saslati međusobno novce. Dakle, ja tebi u vrlo kratkom roku i brzo mogu poslati novce, a a da to ne ide preko posrednika na ove načine koji imaju svojih nedostataka. I sa kriptovalutama možemo i dan danas i tim decentraliziranim financijama ono, puno toga, odnosno financijske usluge dobiti na drugačiji način. Da se nadovežem na to što si ti upravo spomenula, blockchain tehnologiju jesu zaista proslavile kriptovalute. Uh, I oni koji nisu čuli za blockchain, vrlo vjerojatno su čuli za najpoznatiju kriptovalutu na svijetu, a to je Bitcoin. Koliko su kriptovalute raširene u Hrvatskoj i zapravo gdje se sve koriste kao sredstvo plaćanja? Mm, da, za Hrvatska je ono mala zemlja, ali zapravo ja kad, um, ili kad ovi ovaj recimo moji svi dođu tu ili kad idem na konferencijama i kažem ljudima da mi zapravo možemo platiti i gorivo, i u dućanu ono, ogromnom lancu konzumu <laughs> sa kriptovalutama ljudi su jako šokirani tako da za, za hrvatsku zapravo jako dobro stojimo po pitanju uh, plaćanja odnosno mogućnosti plaćanja uh, sa kriptovalutama i to je nešto s čime se možemo evo pohvaliti zapravo spadamo u onaj napredni dio um, za plaćanje da apsolutno <laughs> Prije neko, zapravo unazad nekoliko godina vrijednost Bitcoina je naglo skočila sa recimo na nekih ne znam, deset tisuća na 60 tisuća dolara pa je opet nekako pala. Zašto se to događa kod kriptovaluta da naglo padnu, pa rastu, da imaju ta, te nekakve oscilacije? Um, pa mislim prije se to to događalo češće samim time što uh, znači cijeli taj volumen trgovanja odnosno koliko novaca bilo prije bio puno manji uh, danas su te oscilacije usporedni ono nek prije par godina puno manje mislim naravno i dalje i dalje postoje jer je to sve i dalje ono mlađe tržište kažem sa manjim volumenom nego što to imaju burze ali tržište je zadnjih par godina općenito volatilno, odnosno zadnje možda dvije. <laughs> Tako da se to odražava malo više i na kriptovalutu. A imaju li Hrvati svoju kriptovalutu Belma? A, imaju, imaju. Da, ima projekata koje su izdale svoje kriptovalute, odnosno, mi zovemo mm -hmm. često tokeni. Nekako je to neki tehnički naziv, ali obično zaboravim nabrojati nekoga tako da ne bi, ne bi sad išla u imena, ali da bi... ima zanimljivih projekata svakako da. Uh, Belma, od sljedeće godine, tojest od nove godine, u Hrvatskoj se uvodi plaćanje eurima. Zašto bi netko od građana, ili bilo tko od nas, zapravo koristio plaćanje kriptovalutama ako ih prethodno prije toga moramo kupiti na internetu? Um, a mislim, moramo li. <laughs> um, mislim, nije, nije neobično da okay, možda ne u Hrvatskoj, ali da ljudi recimo priznaju plaću u kriptu. Uh, to je sasvim on, normalna stvar vani gdje se isto normalno porezno uh, to sve knjiži gleda bla bla bla. Uh -huh. Tako da u budućnosti, ne znam, ako bi ja imala mogućnost da prijam plaću u kriptu, ja bi to uzela pa ne bi morala kupovati onda sa, sa, eurima i slično, nego i mogu direktno jeli, u konzumu platiti što trebam i tako dalje. Evo, uzet ćemo jedan konkretan primjer. Veoma, molim te da mi posudiš novce za blagdanem. Kako to izgleda na primjeru Ibana? A, pa za blagdane mislim da nećemo moći nikako, jer ne znam koliko god je slao preko banke transakcija, ona neće proći izvan radnog vremena, neće proći preko blagdana, tako da možda jedino poslije. Ali evo, ako, ako baš želiš da ti pošaljem novce, onda bi to vjerojatno izgledalo na način da ja ću uzeti svoju mobilnu aplikaciju, unutra ću svojom mobilnom bankarstvu poslati tebi transakciju, nje ću IBAN i sve, sve tvoje podatke i predati je taj zahtjev a, banci gdje se u banci on zaprima i onda obrađuje. I sad a, ta obrada dosta često je neefikasna, pogotovo ako se radi između banaka ili ako je tebi banka u različitoj državi onda je to još kompliciranije, još onda prolazi kroz Swift ili slične a, sustave. Uh, tako da cijeli jedan neefikasan sustav koji vjeroval, vjerojatno ključe i dosta nekog uh, ručnog rada oko, oko uh, zapravo sinkronizacije te podataka, odnosno koliko banka ko um, jedna drugoj sad uh, duguje, odnosno koji novci ja tebi prebacujem. Ali ja bi stvarno htjela te novce za blagdane Može li to onda brže preko blockchaina? Uh, pa trebalo bi definitivno moći kao za, zato je ta a, tehnologija tu da omogući zapravo a, instantno slanje i uz, uz, uz čak manje troškove jer je efikasnija je tehnologija i to je na način sličan da ja u svom digitalnom novčaniku potpisujem tu transakciju i šaljem je na mrežu i samim time ono se manje više može automatski smatrati Um, finalnom, odnosno da ćeš ti vrlo brzo dobiti svoje, svoje novce čim se obrati, auto, obradi automatski u mreži gdje je jako puno računala vrši e, ta računanja obrađuje transakciju i ti instantno bez obzira na vrijeme e, ili dan e, dobivaš svoje novce. Spomenula si malo prije način princip funkcioniranja e, banke, pa ću se nadovezati reći da banke zapravo uzimaju određenu svotu za održavanje računa. Dakle imamo neka davanja. Postoje li neke naknade i u blockchainu? ili Da, apsolutno. Mislim postoje i ta, ta ekonomija zapravo je jako dobro uh, osmišljena jer uh, zbog načina kako je osmišljena uh, svi svi igrači, odnosno svi održavatelji mreže, svi korisnici uh, funkcioniraju po pravilima. Tako da ne možeš ono, bilo šta pisati na blockchainu, što je više podataka na blockchainu, samim time su stvari skuplje. Uh, tako da postoje naknade, ali u konačnici bi trebale biti jeftinije i jasno su, jasno su vidljive kako rastu ili, ili padaju. Za razliku možda od nekih centraliziranih sustava koji će vam tu i tamo ubaciti, promijeniti nešto i slično. sva što smo mi tu spomenule, dotaknuli smo se jako puno stvari uh, i Dosta toga se odvija u tom svijetu blockchaina. Što bi još možda bilo nešto a da nismo spomenule. A da mi a... još ne znamo. Pa ono što, na što se često zaboravi je zapravo da su kriptovalute isto tako i globalne. Znači, nama je, nama je lako. Mi smo tu ono zemlje prvog svijeta i mi imamo pristup ban banci i revolutu i slično, ali zapravo nemaju svi. A, tako da u ostatku svijeta vrlo brzo bi mogli upravljati digitalnim novčanikom i samo s mobitelom sudjelovati u financijskom sustavu a zapravo danas to ne mogu uz, uz tradicionalne sustave određeni dijelovi svijeta tako da taj, taj dio uključenosti često zaboravljamo a užasno je bitan E sad, da ne pričamo samo o superlativima uh, u blockchain tehnologiji i novim tehnologijama uopće, svjesni smo da imaju nekih svojih nedostataka. Pa koji bi to nedostaci po tebi bili? Um, ima, ima svakako nedostataka. Ono, blockchain je izašao, ajmo reći, u svojoj nekoj nesavršenoj formi i radi se na tome da se ti, ti tehnički problemi otklanjaju i rade se i druge neke blockchain mreže, dakle ne postoji samo jedan blockchain, nego postoji različite mreže i one različito funkcioniraju pa će neke biti skuplje, neke jeftinije neke će biti brže, neke sporije uh, tako da u cijelom tom uh, svom razvoju do ono, ne steknemo i brzinu i jeftinost i to korisničko istustvo treba će još ne, neko, neko, vrijeme proći, ali su to sve, sve probleme koje su riješili. Prije nekoliko tjedana kripto svijet je potresla poprilično velika afera. Naime, jedna od tri top svjetske kriptomjenjačnice FTX je zapravo propala. Kada se zatvori mjenjačnica, recimo u Hrvatskoj, građani ostanu bez mjesta gdje mogu zamijeniti neku valutu. Koji je to slučaj sa kriptomjenjačnicama? A, konkretno u ovoj kriptomjenjačnici radi se o mjenjačnici koja je dakle, držala novce od a, korisnika. Dakle, vi ako ste htjeli kupit kripto, recimo, konkretno napravit ćeš, otićeš na FTX stranicu, napravit ćeš svo, tamo svoj korisnički račun sa email lozinkom i sve to, unjećeš podatke, prebaćeš tamo jel, svoje novce, kupit ćeš kripto, držat ćeš ga na, namjenjačnici. I u tom slučaju to, to nisu novci koji su koteve tebe, to nisu kriptovalute koje su u tvom novčaniku, nego su one u novčaniku od od te burze, kažemo opet, FTX je zbog toga centralizirana burza, postoje i decentralizirane, ali u ovom slučaju se radilo centralizirano koja, koja više nije čuvala novce od korisnika. Što se tu konkretno dogodilo sa FTX-om? Zapravo puno toga i sad, sad izlaze isto mnoge stvari na vidjelo, jer ono, nekima nije bilo sve jasno gdje, gdje, gdje su novci, ali u principu najveća stvar koju su a, oni odradili to je da su uzeli baš novce od, od korisnika, znači a, koji su držali novce na mjenjačici i nisu koristili dalje za, za, za trgovanja i neka rizična ulaganja. Ponajviše u samu svoju, svojim svoj token, svoju kriptovalutu, to je FTT. Uh, koji je slijedom nekih drugih događaja naglo uh, pao, znači vrijedno mu je naglo pao i oni su samim time um, izgubili dosta velik dio svog balansa i nisu mogli vratiti korisnicima sredstva, vrlo brzo se skužilo da nisu solventni, taj token njihove je sve više više padao i to je ono jedan domino, domino efekt koji je doveo do bankrota zapravo. Što ti je prvo prošlo kroz glavu kad si vidjela vijest o padu FTX-a? A, pa kažem, nije, nije neočekivano a, jer te centralizirane burze, ako znamo da drže ko, novce od korisnika, pa neću im vjerovati. Mislim, opekla sam se na to ovaj, <laughs> dovoljan broj puta i to, to nije prvi sad slučaj da je, da je kriptomjenjačnica pala. Bilo je toga i prije. Samo su prije bili puno manji iznosi, sad su milijarde pa se cijeli svijet uzbudio zbog toga, ali zanimljivo zapravo taj dio i suđenja sad traje, kao kako se sve to događalo i što se sve događalo u pozadini, taj dio je svakako jako zanimljiv i poučan <gledan> za jednu neku mladu On industriju. Ruku, da. Da. Kako se taj veliki slom odrazio, odrazi, od utjecao na vlasnike kriptovaluta? A, pa s obzirom da, da je cijelo tržište ono što kažemo u bear marketu, Aha. odnosno da, da je upadu već neko vrijeme a, i cijene kriptovaluta, samim time ovo je malo još više potegnulo a, taj dodatni, dodatni pad, a, što je ono normalno da neki tako veći događaj a, daju a, investitorima određene sumnje, ali događa se gore dolje gore dolje je li ova afera otkrila potencijalno nedostatke slabosti tržišta i nezamjenjivih tokena? Um, a opet ću reći da nije, nije ništa što kao nismo očekivali mislim jako dugo je um, tržište zapravo bilo bilo jako uspješno bilo je jako puno projekata pa se sad zapravo vidi um, Kome su kakvi nedostaci zapravo da nije ono svaki projekat jako uspješan i više ne, ne prolazi a, sve. A, Belma, hoće li možda nakon pada FTX doći do ubrzane zakonske regulacije kriptovaluta? A, da, regulatori često nažalost odgovaraju a, na, na događaje kad se već oni dogode. Uh, I onda to možda ne izgleda u najboljem uh, svijetlu jer je kao često su to neke nagle regulative gdje se, gdje se želi odmah ugušiti događaj. Uh, tako da ćemo vidjeti što će se dogoditi konkretno zbog FTX-a. Očigledno, regulative tu je falilo s obzirom da se radilo o, o kontroli korisničkih um, sredstava. A, takve stvari u principu nisu neviđene događa se i u tradicionalnim a, financijama a, tako da svakako će, ko će doći do, do regulative kako će ona izgledati a, za, za sve dijelove to, ć, to ćemo još a, vidjeti nekad kažem nažalost to se užurbano izbaci zbog odgovora na događaj nekih venata, pa možda nisu sve stvari promišljene Uh, mislim da je bilo dovoljno stručnih termina za prvu epizodu. Moram ti se zahvaliti što si zajedno sa četiri izvrsne žene osnovala udrugu Alice in Blockchains bez koje danas ne bismo imali ovaj medijski prostor za razgovor o ovakvim temama. Pa, kako ste došli na ideju osnivanja udruge i zašto baš žene? Uh, da, mi smo se zapravo upoznale kroz te neke ono, lokalne evente. Gdje očigledno nije bilo puno žena pa su se nekako tako spojile uh, i upravo zapravo zbog tog problema jer smo ono primijetili da na meetupima, na konferencijama nema dovoljno žena tijeli smo uključiti što više žena jer ono svi imamo neku prijateljicu ili nekog ko želi znati više ali m, nekako ne dolazi uh, na, na takve Događa, jer su pretežo muške publike, pa se ne osjećaju možda kao da tu pripadaju. I zapravo, Alice in Blockchain si omogućava zapravo jedan takav otvoreni prostor gdje se osjećaju više dobrodošle, tako da apsolutno smo oduševljene što imamo već... Šest mjeseci preko 150 članica. I što su veoma aktivne i dolaze na meetup, edukacije, zanima i sve baš je jako, jako super jedna atmosfera. Tako dakle, da stvarno smo sad smo zadovoljni i drago nam je na cijeloj toj podršci i interesu. A što kažem muške kolege? Imate li, ima li udruga njihovu podršku? apsolutno A, bu, budu nam DJ na partijima i takve stvari <laughs> A, imamo imamo podršku muških kolega dapače jer su i oni sami svjesni da, da postoji ta potreba i svjesni su problema koje smo i mi osvijestili što planirate za dalje koji su nekakvi planovi udruge a, imamo jako puno planova ali osim smo neprofitna udruga mi smo i volonterska udruga tako da vidjet ćemo koliko stignemo ali u planu su a, neke ozbiljnije edukacije odnosno akademija baš za, za članice a zatim e, konferencija ali o tome nisam sigurna koliko mogu sad pričati. Ali svakako su u organizaciji jedne od najvećih fintech konferencija koja će biti u trećem mjesecu ove godine Money Motion. To, kada, evo, to nam brzo dolazi i za, to, da to se pripremamo. Belmam, hvala ti što si bila moja prva gošća. Iako ja jesam u ovom fahu, drago mi je što uvijek mogu naučiti nešto novo od tebe. Hvala tebi Katerina na pozivu i jako ugodnom razgovoru. Nadam se da smo kroz ovaj razgovor uspjele uh, demistificirati taj blockchain kao tehnologiju i ovo čime se bavimo, a svakako se radujem i budućim epizodama. I ja se veselim istom. Dragi moji, ako vas zanimaju kriptovalute, moderne tehnologija i sve ono što budućnost nosi, stisnite subscribe na naš kanal. Naravno, vrlo rado bismo voljeli čuti vaše komentare, što vam se svidjelo, koga biste sljedećeg voljeli uh, vidjeti kao našeg gosta. A svakako nemojte zaboraviti se priključiti aktivnostima udruge Alice in Blockchains. Za kraj emisije imamo jedno iznenađenje koje su pripremile članice udruge pozdrav svim našim Ellison Blockchain članicama kao i slušateljima i gledateljima podcasta. Želimo vam sretnu i uspješnu 2023. godinu. Ostanite hrabri svoje i samo pozitiva. Sve najbolje u 2023. U novoj godini želim nam još više članica meetupa, druženja i naravno podcasta. Alice, neka vam je spektakl i senzacija. Neka vam nova 2023. godina donese još više druženja, učenja i uspjeha. Lijep pozdrav i sretni blagdani!